Fojnica, jedno malo mjesto u srcu BiH, smještena ispod Vranice. Draga svima, bogata pitkom vodom, šumama, čistim zrakom i dobrim ljudima. Prije nekoliko godina stanovništvo je počelo odlaziti, napuštati je, pa čak i zaboravljati našu općinu Fojnicu. Bojimo se ako ovako nastavi da neće više biti Fojnice. Ljudi, još dva mjeseca i odlazim iz ove dosadne Fojnice. Ne mogu dočekati. Pa kako to? Zašto? Zbog čega? Moj striko je otišao u Njemačku, a brzo ćemo i mi za njim. Ovaj grad nema ništa što me interesira. Kažem vam, do sada. Stan malo, ti sigurno ne znaš da ljudi iz cijelog svijeta u nju dolaze. Naša Fojnica je nadaleko poznata. Kada smo već kod samostana, našli ti da je naš samostan poznat po svijetu, građen, rušen, izgorio i obnovljen. Njegov je muzej ove godine ušao u izbor među najbolje u Europi. Ne znam što je tu interesantno. Ja želim ići u svijet, širiti vidike. Ma baš si mi ti za širenje, ti ispred svog nosa ne vidiš. Ja mislim da večeras dolazi američka ambasadorica. A izgledaj da muzej radi. Sporazum između Mehmeda II. Osvajača i Franđela Zvizdovića iz 1463. Mene je posebno interesantan plaž koji je navodno sultan darovao Franđel, a i sad se čuva u samostanu. Idu i drugi i drugačiji, a vi ste svi na mene navali. Oprosti, ti ovo moram reći, ali griješiš zato što misliš da u našoj gradu nema ništa. Pa meni je moj djed govorio da su ljudi godinama od Save do Banja Luke pa do Bihaća sve pohranjivali sve stvari ljudi u Fujnici. U Fujnici su stanovali Franjevci koji su nabavljali i ostavljali u ovom samostanu knjige, crkveno posuđe i misno ruho. Ti si eto neki dan govorio da voliš slikati,
A znaš li uopće da se u Franjevačkom samostanu u Fonjci drže najbolje slike? Nemoj se sad ti previše praviti pametom. Sigurno su svima vama bake i djedovi pričali nešto o srebru i zlatu kod nas. Predivni gradić. Preljep. Ovo je naša predivna punica. Vidite u kakvom mi lijepom gradu živimo. A, sad mi je dao, kao što mora da idu. Ako pričamo i zezamo se, stvarno mi bude žao da idem. Slušaj, ti ako moraš ići, idi. Završi tamo školu, pa nam se lijepo vrati kao naš fonjički fratr. I pomoži svom bosanskom narodu. Ljudi, toliko smo se dugo zadržali kod škole. Put pod noge i požurimo. I tako, kao što se moglo vidjeti, svi idu iz Fonjice. Nadamo se da će ovo stati, da nam Fonjicu neće zaboraviti i da će se vratiti oni koji su otišli.